Četvrta titula i po meni, ako je ikom trebala još ikakva potvrda bilo čega po pitanju Verstappena, mislim da je sad, sad, potvrdio i onas malo tiza sa onim kao neću ja dugo biti tu, ima drugih interesa. Zanima me svašta u životu, svakakve serije. Čak je dao jedan vrlo zreli intervju gdje je komentira kako je život kratak, kako je sad u situaciji da ima toliko posla i toliko obaveza da dogodi se da ga zove netko od na mobitel, on se ne javi jer nema vremena i onda kaže da je svjestan toga da, da tako ne bi trebalo biti i da neće, neće još dugo na ovaj način se držati zauzetim. Kaže malo nastiza stiza jer čini mi se da dok je tu i dok je godo blizu ili dok je, dok je pod navodnike neizvjesno među ekipama, mislim da on radi toliku razliku da ni, nema govora o nekakvoj borbi. Pitao me dragi kolega Luka je li 2021. ili 2024. po mišljenju veća. Mislim, 2021. je ono, toliki kaos spektakularni od te godine da je, da je možda neupečatljivija, ali po meni je ovo vozački sezona koji je nevjerojatno izvukao. I vrlo lako se zaboravlja uh, kontekst u kojem se nalazi tijekom godine. Sad smo već zaboravili cijelu priču o Red Bullu i, i uh, tim ne znam, frakcijama unutar ekipe o, o SMS porukama, o slavnoj slici, odnosno poruci iz 76, uh, je li prst ili što je, uh, to je jedno vrijeme razaralo Red Bull i on je sam priznao da je bio u, u, u nekakvim razmišljanjima je li njegova budućnost tu ili nije. Uh, sve je to u tim momentima bilo, bilo aktivno i sjećam se čak naših podcasta kad smo komentirali da proće to, neće to dugo trajati je trati jednog dana. Gle sad, ne da je prošlo nego sad, sad a sjetiš se, aha, biti, stvarno to je bilo ove godine. Znači sve se to odvijalo u unutar ekipe Uh, Bilo je situacija gdje je nakon sedam, 8 utrka izgledalo gotova je ta priča već o, o Red Bullu, skresena su im krila. Uh, sad sve to pomalo smiješno zvuči i prije dva podcasta smo komentirali kao je li to to ili može Norris zapapriti, ja sam bio uvjeren da Norris može ako ponovi onu formu iz Singapura i on i McLaren, međutim daleko od toga, niti je ponovio on, niti je ponovio McLaren, tako da je sad evo treću utrku prije kraja uh, naslo potvrđen, ne da je zaslužena nego po meni ono, kapa dolje majstore i Statistika puno govori, i kažu sad ušao je u probrano društvo, sad nabraja se imena koje je osvojio četiri titole, pa koji je osvojio četiri u nizu, pa koje je osvojio četiri ili više, ali uh, ja bih rekao da imaš prvaka kojima je statistika išla na ruku, da jako lijepo zvuči, a možda i nije sve tako bilo bajno, a za Verstappen mi se čini obrnuto da ta četiri naslova baš ne predstavljaju koliko je, koliko je izdominirao ovo svoje vrijeme. Da, no, pa evo, što da za Maksa, mislim, iz podkasta u ga moramo zapravo hvaliti, nema <laughs> druge, jer jednostavno ovo sve što je Ante rekao, čovjek ako se ikome i morao dokazivati, to je opet napravio ove sezone, mislim, ova 2021. koju si spomenuo, to teško da će i ikada, mislim, i koja sezona da će nadmašiti uopće tolku borbu, pogotovo dok je još Verstappen tu, ne znam kakva bi to neka epska borba opet morala biti da se to ponovi i da se to sve završi u zadnjoj utrci, u zadnjim zavojima. Tako da to je ipak jedna posebna sezona bila gdje je on jednostavno pokazao već i tada, znači sa opet tri godine manje iskustva, koliko je zapravo njegova, kolika je njegova kvaliteta, koliko on donosi prevagu i mislim da se ovime pokazalo zapravo koliko taj vozač koji donosi razliku koliko je bitan, jer često se uzima to zdravo za gotovo, ok, bolide je najbrži, sad imaš koga god i on će dominirati i pobeđivati. Vidimo da to baš i nije slučaj. Verstappen je u tim utrkama na početku sezone dok je Red Bull još zaista bio uvjerljivo najbrži bolid, iskoristavao maksimum iz tog bolida, ali kasnije kad smo vidjeli kada je McLaren imao takav bolid, niti jedan od njihovih vozača nije bio na toj razini i to se vidjelo da zapravo zbog toga su oni e, izgubili vozačku titulu, odnosno da je bio netko kalibra Verstapena, sigurno bi bila drugačija priča, Red Bull je imao takvog vozača i sad vidimo da nije baš sve u bolidu, nego da vozači kako može napraviti i u današnjoj Formuli 1, koliko se često kritizira, to je sve samo bolid u današnje vrijeme, ne radi se više tolika razlika, mislim da to definitivno nije slučaj i da i dalje tu e, je jako bitno koji vozač sjedi u bolidu da su Verstappen, u svoje vrijeme Hamilton, bilo ko Schumacher, da su u svoja vremena dominacija s razlogom bili plaćeni koliko su plaćeni, s razlogom su samo oni vozili u tim ekipama i jednostavno kapa dolje Verstappenu na ove sezoni, zbilja izvuko je apsolutno sve što je mogao, dakle kad je taj bolid pao, kad je e, definitivno bilo jasno da to više nije najbrži bolid, uvijek bi iskoristio maksimum, nekako se ugurao u prvi startni red, osvajao postolja, u nekim situacijama vidjeli smo tamo u SAD, u Meksiku i preko granice, nije najljepše, ali nije to na njemu. Tu, tu su suci koji moraju presuditi što je korektno, što nije. On je, kao što je sam rekao, znao što je radio u tim situacijama. Nije prvi put da vidimo pod prvaka te neke malo i prljavije poteze, ali sve o svemu što se tiče njegove brzine, vozačkog performansa, mislim da tu se ne može naći gotovo niti jedna zamjerka u u tome što on radi ove sezone, jedino tamo Azerbeđan je bio baš e, dosta loši, ali sve ostalo uvjerljivo ispred timskog kolege, iskorištavao je maksimalno prilike koje je imao. Titula nema nikakvog govora da nije zaslužena i da nije prvenstveno njegova titula gdje je on jednostavno pokazao zbilja ogromnu razinu, ogromnu kvalitetu koju ima i mi se sad svi s razlogom pitamo može li mu itko uopće na ovom gridu zaprijetiti kad su nekakvi podjednaki bolidi u pitanju borbe za naslov. Mi se sad pitamo ima li itko uopće na gridu koji bi mu mogao pružiti nekakav ozbiljan otpor jer evo vidimo sada kada mislim po meni definitivno je tu McLaren imao dobar dio sezone u kojem su trebali, dakle da je bio neki vozač takvog kalibra, oni su trebali Uh, pobijediti Verstappena, došli smo do situacije da on uh, dvije utrke prije kraja uzima titulu bez većih problema, tako da pokazuje apsolutno klasu ove sezone, mislim da nema više nikakve zapravo rasprave, tu možemo pričati već sad o njemu kao velikanu sporta, definitivno sada tu su i te brojke, mislim da su sve četiri titule zaslužene i evo tu se više zbilja nema što reći osim svega najboljeg za njega. Da, baš taj odnos prema Perezu je meni najbolji pokazatelj svega. Jer, ok, prošli put kad smo bili, mislim da smo se svi složili da ne želimo gledati više Pereza u Red Bullu, da bi to mjesto dali nekome boljem, zanimljivijem. I nije da sad ovaj ovogodišnji Perez je neko za koga se i reže žile. Ali taj Perez, dok je taj bolit bio brz, se to tu negdje. Ulazio je on tu negdje, nešto je pokazivo. Ali tek ta razlika pola sezone i više od pola sezone gdje Perez doslovno ne može izići iz Q3 utrku za utrku, čo ovaj se bori za, za vrh. To je, to je nevjerojatno i